Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku još jedne svakodnevice i za danas smo vam pripremili puno zanimljivih tema. Predlažem da odmah na početku vidimo čime ćemo se sve danas baviti. Na početku emisije pozvat ćemo vas na Festival Graševine Hrvatske 2011. koji će biti održan u lipnju. Pripreme su u punom jeku. Nakon toga razgovarat ćemo o starenju u Hrvatskoj, o tome je li solidarnost na kušnji, kakav je odnos u našem društvu prema starijim osobama. Predstavit ćemo vam i novu premijeru na sceni Gorica, riječ je o Murlinu Murli u režiji Borisa Svrtana. Rodin SOS telefon za dojenje prošli tjedan obilježio 8 godina. Porazgovarat ćemo i o tom pitanju, o problemima s kojima se susreću dojlje. I na kraju emisije pozvat ćemo vas da u četvrtak dođete na dan otvorenih vrata Kineziološkog fakulteta. Mislim da ima dovoljno dobrih razloga da ostanete s nama sve do 18.40. Na početku emisije zadovoljstvo mi je pozdraviti našeg poznatog i cijenjenog vinara gospodina Vladu Krauthakera. Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i pozdrav slušateljima, gledalcima. Ovih dana i u danima koji slijede zapravo bit će puno izložbi vina, treba sve to izdržati. A ono što mi u svakom slučaju preporučamo vama, dragi gledatelji, kao što sam i rekla u uvodu, je Festival Graševine Hrvatske 2011. koji će biti održan u lipnju. To je 11. lipnja konkretno. To je kulturno, turističko, vinska manifestacija. Dajte, molim vas, malo pojasnite što to sve znači. Pa prvo, kada smo počeli 96. prvi puta, to je bila stručna manifestacija koja je vezana u sortu graševine, koja je najzastupljenija sorta u Hrvatskoj sa ondašnjih 29%, sada je na 24% hrvatskog vinogradarstva i to je, bi rekli, nacionalna sorta koja traži određenu pažnju i tako smo mi krenuli sa Festivalom Graševine gdje se ocjenjuju vina graševine iz cijele Hrvatske i svake pete godine imamo međunarodno natjecanje koje je vezano za sve države, 10 država koje imaju tu sortu. Dobro, i po dosadašnjim rezultatima, dosadašnjim festivalima, graševine iz kojih dijelova Hrvatske su najbolje? Pa graševina je Slavonije je 65% zastupljena i mi smo imali od dosadašnjih pobjednika 2 pobjednika izvan Slavonije, iz Zeline i ostalo su sve Slavonci. Uh-huh. Nisu uvijek iz Kutjeva, uglavnom su to iz Podunavlja, iz Baranje, iz svih drugih. Ali Slavonci uglavnom. Dobro, da. Kasnije ćemo malo porazgovarati o ovim drugim sortama gdje su možda vodeći, ne znam, Dalmatinci, ali da se zadržimo na Festivalu Graševine 11. lipnja, dakle, koji će biti održan. Što će se sve događati? Biće i zabavni program, bit će predstavljena monografija graševine, bit će birane najbolje graševine ili tako, da krenemo redom. Pa recimo krenemo od ocjenjivanja koje je sada u petak i to ocjenjivanje će odrediti šampiona suhe graševine Berbe 2010. Onda šampiona odležane graševine, znači 9. i starija godišta i šampiona slatkih vina, odnosno predikatnih graševina. Uh-huh. Poslije od ocjenjivanja koje će biti dodjeljivanje na 11. nagrada, bit će još najljepši cvat grozda graševine u vinogradu, najbolja fotografija. I bit će birane kraljice graševine, bit će izabrana najljepša dizajnom okrašena boca graševine. I manifestacija dosta jaka sa dobrim pjevačima, uh-huh, bi rekli Evergreena, koji će biti 11-12. Od Borisa Babarovića, Marine Tomašević, Nezavalen Slavica, puno ih zaista ima, da ne nabrajamo sve. Gdje će se sve skupa događati, da kažemo našim gledateljima? A to će se događati u Kutjevu na trgu Graševine, odnosno kod dvorca, sve ovisi o vremenu, da li kod dvorca u Kutjevu. Uh-huh. Ako je lijepo vrijeme, ako ne, na trgu Graševine, koja je jedini
jedini trg koji nosi ime Posorte. Nadamo se da će biti lijepo vrijeme, a da mi ne bismo sad samo pričali o graševini, da ne bi ispalo da sad mi, evo, pijemo vodu do duša, ajde, damo graševinu čašama drugi put, ali imamo za vas graševinu, poštovani gledatelji, tko prvi nazove na 060-882-2244, dobit će butelju graševine, nazovite, dakle, požurite, dakle, vrhunskog našeg proizvođača. Da se vratimo još ovim događanjima, rekla sam vam i za monografiju graševine, da će biti predstavljena. Eto, jedna sorta dobiva svoju monografiju. Rekli ste da je najzastupljenija u Hrvatskoj, vjerojatno je to i razlog. Pa tako, evo, prvi puta da smo izdali, ćemo izdati monografiju graševine koja je na, mislim da na 234 stranice sa fotografijama i povijesti ove sorte u našem vinogorju, odnosno u našoj Zlatnoj dolini. I to je jedno priznanje ovoj sorti od koje puno obitelji samostalno živi, jer ima kod nas puno vinogradara koji žive samo od vinograda, a da ne govorimo o onima koji proizvode vina na tržištu. To je jedna nagrada za ovu sortu i nastavak tradicije i proširenje ove sorte i upoznavanje u marketingu prema stranim državama, jer je na engleskom isto, da možemo ovu sortu slaviti izvan naše granice. Jesu li stranci prepoznali graševinu? Naime, koje sorte se najviše izvoze van? Kakav je plasman našega vina? Koje sorte prolaze najbolje na tržištu? Pa u Hrvatskoj statistički se najviše izvozi graševina jer je najviše ima. Poslije toga je Plavac mali koji je iza graševine sa 11% i Malvazija koja je 9%. Graševina, mi u Kutjevo ju izvozimo po istim cijenama kao što je na domaćem tržištu i manje više najveći izvoznik Hrvatske je Kutjevo DD, koji mislim da ukupne proizvodnje izvozi oko 28%, mi izvozimo 21% i tako dalje. Uglavnom, naša županija ima dobar rezultat u izvozu vina. Dobro, ovaj iznos izvoza je zaista, zaista velik i dobar. Međutim, svjesni smo svi skupa vremena u kojima živimo. Kod nas u Hrvatskoj ne ide se u restorane, ne troši se koliko se nekada trošilo. Je li to zadovoljavajuće u tim okolnostima? Odnosno, hoćemo li morati povećati izvoz vina da biste vi koji se bavite tim poslom mogli opstati na kraju krajeva? Pa danas je Hrvatskoj malo drugačije prodavati vino nego prije 4-5 godina. I danas su restorani malo manje posjećeni, malo manje ljudi obilaze restorane i automatski je pogotovo visoko kvalitetne vina je malo se smanjila prodaja. I normalno da se traži u izvozu rješenje. Cijela situacija oko prodaje i proizvodnje je malo poremećena, s time da smo imali u planu saditi još vinograde. Dakle, čak i Europska unija je na neki način nam ostavila još prostora za sadnju vinograda. Malo se to smirila situacija i čekamo bolje vremena ako svi Hrvati, odnosno Hrvatice i Hrvati. Kad će doći ta bolja vremena? Mislim, što će biti, evo, recimo, s vinogradarima i vinarima našim kad se uđe u Europsku uniju? Što će to značiti? Pa, u Europskoj uniji, ja osobno i mnogi vinari se ne bojimo Europske unije, naših vinogora, jer smatramo da imamo kvalitet i da nećemo imati problema sa prodajom, pogotovo u domaćim restoranima koji ipak više nude hrvatska vina nego što to nude strana vina. Međutim, znate kako, doći će puno kapitala u Hrvatsku, pa ujedno će se sagraditi ili kupovati puno ugostiteljskih objekata, hotela i tako dalje. Postoji mogućnost tenzije za stranim vinima s te strane. I
Što se tiče domaćeg standarda, domaće potrošnje, mislim da će biti rješenje veliko, jer će nam se otvoriti granice da mi ipak nađemo više pametnije tražiti koje kupca vani u njihovim restoranima u Europskoj uniji i da na taj način lakše prebolimo ovaj ulazak. Dobro vam prilikom, razgovarali smo i prije emisije da moramo malo pošpotati pojedine restoratere koji zaista drže previsoke cijene buteljiranih vina. Ima zaista časnih iznimaka, ali ima i onih gdje su te granice, bez obzira na nesumnjivu kvalitetu naših vina, ipak malo previsoke. Što se tiče izvoza, o kojemu ste isto malo prije govorili, gdje se najviše izvozi? Pa mi, recimo, mi izvozimo najviše u Europsku uniju najviše. To je, imamo 8-9 zemalja koje to je Europske unije. Između Ivani, Rusija, USA i Australija. Trenutno razgovaramo intenzivno sa Norveškom i tako dalje. To su daleko najbolje zemlje koje, skandinavske zemlje su vrlo, vrlo interesantne za hrvatsko tržište zato što imamo jedne predispozicije. Skandinavci, mi smo Skandinavcima vrlo, vrlo interesantni što se turizma tiče, pogotovo zadnje dvije godine, i automatski možemo lakše razgovarati i doći do nekih zainteresiranosti kupaca. Tako da nam je trenutno skandinavske zemlje su najatraktivnije i englesko tržište. Ali čujem da se i u Francuskoj i to čak u Bordeauxu piju hrvatska vina. Pa tako, imamo sreću što nije to veliki izvoz, ali ipak u tri restorana se mogu naći dva naša vina. To su restorani, čak dva restorana sa Michelinovom zvjezdicom. Tako je to nama je to jedan ponos. Apsolutno. Kada uspoređujemo vina koja su onako na najvišem glasu, francuska, talijanska vina, gdje smo mi, gdje su hrvatska vina u usporedbi s njima? Mislim da smo konkurentni. S time da mi imamo puno prostora još za napredovanje. Hrvatska je vinska zemlja, od uvijek bila, i mislim da samo mi moramo i tehnološki i pogotovo marketinški se moramo organizirati. Sada najnovije što radimo, to je jedno udruženje vinarstva Hrvatske koje radi puno na marketingu vino Hrvatske. I zajedno sa turizmom i turističkom ministarstvom turizma i turističkom zajednicom Hrvatske mislim da možemo puno napraviti o marketingu vina i turizma. Da, bez marketinga ništa, zato ćemo i mi malo kasnije na reklame. Ali prije toga me zanima još vaše razmišljanje o tome, o vinskim cestama, o budućnosti, dakle, našeg turizma, ali i ovog vinskog turizma. Je li tu budućnost zapravo? Tu je velika budućnost i mislim da Hrvatska ima možda tu čak da kod kuće na svojim pragu proda većinu svojih vina. Mislim da je tu najveća budućnost za, pogotovo za obiteljske podrume. Tu je, imamo prekrasnu državu sa lijepom prirodom. Samo se trebamo organizirati, da ne kažemo počistiti pragove i uvesti ljude u normalan naš život. I već njima će biti puno interesantno. Jasno, ono što veseli je da zaista iz dana u dan sve više vinskih cesta i kleti gospodarstva koje otvaraju svoja vrata. Na svu sreću treba se samo zaputiti, odabrati gdje otići. Ja vama zahvaljujem još jednom i vas pozivam. Dakle, 11. lipnja Festival Graševine Hrvatske 2011. će biti održan. Mi ćemo naravno još govoriti o njemu u nekim od naših idućih emisija, polako vas pripremati da dođete i posjetite ga. Vama još jednom najljepša hvala na gostovanju. Puno hvala.